Jeste li se ikada pitali je li Isus bio stvarna osoba? Pa, ispada da postoji mnogo povijesnih dokaza izvan Biblije koji potvrđuju njegovo postojanje. Rimski povjesničari poput Tacita i židovski povjesničari poput Josipa Flavija obojica često spominju Isusa u svojim spisima. Opisuju ga kao zaista stvarnu osobu, koja je imala značajan utjecaj. Osim toga, arheolozi su otkrili mnoge detalje pronađene u Evanđelju, poput postojanja Poncija Pilata, stvarne osobe. Ali idemo dalje. Razmislite o smrti i ukopu Isusa Krista. Preko 5000 ljudi moglo svjedočiti da je bio živ u isto vrijeme. To je važan dokaz koji poziva na znanstveno i povijesno istraživanje. Dakle, nije riječ samo o vjeri, već i o povijesnoj činjenici, potkrijepljenoj znanošću i arheologijom. Zanima vas više? Uronit ćemo u ova duboka otkrića i pokazati kako se povijest i vjera preklapaju. Ostanite s nama i zajedno ćemo otkriti više istina te vidjeti kako dokazi upućuju na stvarnog i utjecajnog živog Isusa Krista.